Starogradska jezgra grada Buja nalazi se na 222 metara nadmorske visine. Prva arheološka nalazišta sežu paleolitik, dok počevši drugog tisućljeća prije Krista postoje podaci o organiziranju društvenog života i naseljavanju. Prva nalazišta pronađena su duž sjevernog vijenca brijega, te svjedoči o tome da je grad nastao na prapovijesnoj gradini. Jedan od glavnih svjedočanstva prapovijesne gradine nalazi se u samoj jezgri grada, stela braće Valeri i Kapulajeva lapida koja je suzidana u fasadu župne crkve Svetog Servula koja je podignuta u 13. stoljeću na mjestu nekadašnjeg Jupiterovog hrama. U crkvi se nalazi pokoj Nevine dječice, reljef iz 17. stoljeća. Zvonik je obnovljen u 15. stoljeću u akvilejskom stilu. U zvonik nalazi se plemička palača u gotičko-venecijanskom stilu koja datira u 15. stoljeće, te stup za zastavu iz 1655. godine. Nekadašnja gradska vijećnica podignuta na mjestu nekadašnje biskupske palače u neoklasičnom stilu. Na fasadi vidimo umjetničkog lava za kojeg se misli da je nekada stajao na srušenim velikim vratima. Crkva Majke Milosrđa iz 15. stoljeća izgrađena je izvan zidina grada. Uz crkvu se veže legenda o njenom utemeljenju. Naime, priča govori kako ona je sagrađena po želji bujica Paola Racije koja je po kipu otišao u Veneciju. U crkvu se nalazi zvonik u venecijanskom stilu iz 17. stoljeća. Sačuvana su zapadna vrata grada koja vode do kule Svetog Martina koja je dobro očuvana, a moguće je djelomice vidjeti i ostatke četvrokutne kule. Vrata također vode do crkvice Svetog Martina i groblju.